Poštovani gledatelji, dobro večer. Javljamo vas se uživo sa Sljemena gdje će za koji trenutak i službeno biti otvorena ovogodišnja skijaška sezona. Skijašku sezonu otvorit će zagrebački gradonačelnik Milan Bandić koji je ovdje danas s nama, a ovdje s nama je i Igor Žiljak koji je rukovoditelj skijališta na Sljemenu. Gradonačelniče, evo samo što niste otvorili sezonu skijanja, danas besplatno skijanje za građane, vaš poklon građanima, Zagrepčanima. Pa nisu mogli bolja dva poklona dobiti, moji sugrađani. Proračun koji smo osvojili od 7,5 milijardi kuna koji jamči stabilnost kontinuiteta politike odgovorne u gradu Zagrebu i besplatno skijanje na Sljemenu. To je već tradicija. 18. put proračun sam branio na skupštini i ovdje večeras ponovo besplatno skijanje na Sljemenu. Biće najsretniji moji sugrađani skijači. Vi znate da ja ne znam skijati, ali se zna da se liko malo djeta ima koji se liko uzima skijati. Neću skijati. Ja sam kukavica, bojim se. Kad je to u pitanju, inače nisam kukavica. Zagrepčanima ste još nešto obećali, skijali ste u centru grada, kad njega možemo očekivati? Nije u centru grada, nego na Cmroku, Igor, sutra seli dva topa na Cmrok, voda i zasniženje Cmroka i ja sam uvjeren da ćemo za vikend imati centralište na Cmroku, tako da će mame i tate, dede i bake uz kuhano vino i punč na Cmroku u subotu sanjkati se sa svoje djecom. Koliko će to koštati? Pa koštat će minimalno odnosu na zadovoljštinu koju građanin grada Zagreba koji ima najbolji advent u Europi imati. Gospodine Žiljak, evo da pređemo na vas. Dakle, ova crveni spust je spreman. Što je sa ostalim stazama? Da, crveni spust je u potpunosti spreman. Ostale staze su trenutačno u procesu zasniženja. Zeleni, plavi, činovnička livada. Evo, sad imamo sreće, -4 je, topovi rade na tim spustevima i nadam se da će minus temperature potrajati idućih par dana i da ćemo uspjeti napraviti to, te spusteve, te staze. Do kad traje ovdje sezona skijanja? Inače, do kad bi ove godine mogla trajati s obzirom na temperature? Pa to ne možete nikad znat, pošto je u 3. i 4. mjesecu vrijeme na Sljemenu jako prevrtljivo, ima puno kiše, jako toplog vremena. Prijašnjih godina, zadnje 2-3 smo skijali čak do Uskrsa, imali smo snijega. Ove godine nadam se da ćemo sigurno skijati 3. mjesec, možda i početak 4., ali to ne mogu garantirati unaprijed, ne mogu znati kako će biti vrijeme. Koliko bude građana ovdje dnevno na skijalištu? Pa vikendom skijaša 2000, tu negdje otprilike, jako puno šetača, sanjkaša, preko tjedna malo manje ljudi, jer ipak moraju na posao, radi se. Ali nadam se, pošto smo sad otvorili prije svjetskog kupa i tek su školski praznici dolaze, da će biti Sljeme puno tih tjedan dana do nove godine. Snježna kraljica, rekli ste, definitivno će se održati, snijega će biti. Pa što ako zatopli? 3. i 5. je svjetski kup u skijanju za žene i muškarce. 3. će biti za žene, 5. za muškarce. 4. ćemo imati onaj, ja bih rekao, nešto recakedašnje što će se održati u centru grada od majke Marije ispred Kaptola, ispred katedrale Blaženog Alojzija Stepinca, dole do Jurišićeve, do Jelačić placa. Biće prvi put skijalište Bakačevom cestom od kružnog toka na Kaptolu do Jurišićeve ulice, dole da lijeva Jurišićeve ulice. Znači, imat ćemo prvi put u povijesti u centru grada skijalište. Biće tu skijaške zvijezde, veterani. Biće to atrakcija za grad Zagreb i cijelu Hrvatsku i za cijelu Europu. Zagreb blješti, blista ovih dana. Obranio je ponosno, moram reći, titulu najadventa u Europi. Pa bit će i najbolja utrka 3. i 5. na Sljemenu, ja sam uvjeren. Mi sve što prihvatimo radimo najbolje. Obećali ste i Sljemensku žičaru, radovi bi uskoro trebali započeti. Pa tjedan idući ili tjedan odmah iza nove godine kreće prva od 4 faze. Prva faza je Mihaljevac dolje, rekonstrukcija pruge. Druga faza je rušenje stare postojeće žičare koja će krenuti u veljači. I treća faza je polovicom godine iduće početak od dolja do zadnje stanice sada. Žičare je ovdje gore na Sljemenu i 4. faza je od zadnje stanice, što treba još izmijeniti u prostornom planu,
od zadnje stanice do Vidikovca. To su četiri. Do sredine 2018. da bi se projekt mogao i realizirati. Ja sam uvjeren da će to biti u prvoj polovici 2018. da će biti sve gotovo, sve četiri faze. Tako da ćemo biti sretni i ponosni da imamo konačno žičaru nakon 38 godina one stare bake, tako da je kažem, koja je otišla u mirovinu. Hvala vam što ste se javili u program Mreža TV i vama, gospodine Žiljak, hvala vam puno. Gledatelji, bilo je ovo sve, ne preostaje nam ništa drugo nego da evo dođete na Sljeme, da isprobate crveni spust, ovu stazu i da uživate u zimskim radostima. Ostanite uz program Mreža TV, srdačan pozdrav!